Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u ovom predivnom ambijentu i sami pretpostavljate, ne da pretpostavljate, neko već i znate, da smo u novom izdanju iz serijala Split sveučilišni grad. Vole nas svi, evo sam čak i u Zagrebu susreo ljude koji nas redovito prate, pa i njih pozdravljam ovom prilikom. Split sveučilišni grad, emisija koja se prati, prati se zbog toga što i mi pratimo nešto što je vrijedno, a to je rad Splitskog sveučilišta. Ovog puta imam krasne goste, a ti krasni gosti govorit će o jednoj krasnoj manifestaciji. Radi se o Festivalu znanosti, a da bi o tome govorili, ja ću pozdraviti moje goste. Krenut ću skroz sa desne strane da bi došao do moje prekrasne gošće. Dakle, krećem od prorektora za znanost i kvalitetu, našeg dragog profesora, doktora znanosti Igora Jerkovića. Igore, lijep pozdrav, dobrodošli. Dobar dan, lijepe pozdrav. I naša draga gošća, doktorica znanosti Domagoja Buljan Barbača, profesorica stručnog studija u trajnom izboru, operativna voditeljica Festivala znanosti. Ja vam želim lijep pozdrav i dobrodošli. Zahvaljujem na pozivu. Zapravo, Festival znanosti to je jedno veliko uzbuđenje. To je zapravo manifestacija koja se već 20 godina, koliko mi se čini, odvija. Je li tako, Domagoja? Da, punih 20 godina. Malo nas je poremetila ona prva godina korone, tako da smo preskočili jedno izdanje. Inače bi danas slavili i onu pravu punoljetnost, dakle 21. Festival znanosti odista ove godine sa nikad više prijavljenih aktivnosti. Tema vrlo široka, dakle priroda i društvo objedinjuje zapravo sve ono čime se različita područja znanosti zanimaju i bave. Što se tiče samog broja aktivnosti, dakle za ovaj jubilarni 20. Festival bilježimo odista i rekordan broj. Igore, vrlo je važno reći našim gledateljima koji su ciljevi ove manifestacije. Mislim da je to nešto što na neki način mora ili pokrenuti ili zapravo aktivirati, ajmo to tako reći, širu javnost da bi sudjelovala, da bi participirala u samoj manifestaciji. Tako je, znači ciljevi su popularizacija znanosti, promocija znanosti, otvaranje sveučilišta prema građanima, osobito prema srednjoškolcima, učenicima, pa čak i prema vrtićima, dakle da se znanost popularizira, a ujedno i da predstavimo što mi to radimo, tako da tijekom Festivala znanosti bit će i različitih radionica, eksperimenata, otvorenih dana fakulteta gdje će budući možda i studenti, ali i građani moći vidjeti najnoviju infrastrukturu na sveučilištu s ciljem popularizacije znanosti. To je ono što sam i zapravo htio naglasiti. Cilj je ne samo privući potencijalne buduće studente, nego zapravo aktivirati što je moguće širu javnost, svu populaciju, da se zainteresira za ono što radite, da znanost postane zaista u fokusu interesanta. Tako je. Mi smo upravo na Senatu sveučilišta u Splitu usvojili novu politiku otvorene znanosti. Tako da ta znanost mora biti otvorena sa svojim rezultatima prema svim građanima, a ujedno se i građani mogu uključiti u znanstvena istraživanja, na primjer različite ankete, što je ujedno jedan od strateških ciljeva sveučilišta, dakle da se i građani koji ne rade u sustavu znanosti visokog obrazovanja uključe u znanstvena istraživanja. Meni je zapelo ono što je Domagoja rekla, a to je tema ovogodišnja priroda i društvo, to me nekako vratilo u osnovnu školu. Možda još nekoliko riječi o tome, zašto baš priroda i društvo kao, Amorić, moto i glavna tema festivala ove godine? Centralnu temu Festivala znanosti, dakle, definira jedan skup znanstvenika koji djeluje iz Zagreba pri Tehničkom muzeju i oni odista na neki način uvijek postave nekakav novi izazov. A onda je, dakle, na svima da se prilagode i pronađu unutar te teme. Ove godine, bar po mom praćenju, a pratim od početka Festivala znanosti, dobili smo najveću slobodu da integriramo, dakle, sve ono što dolazi zapravo iz svih područja. Ali je vrlo interesantno da unutar samih aktivnosti
se razvio jedan interdisciplinarni pristup, tako da vjerujem da će aktivnosti biti odista interesantne maksimalno. Ja bih još kazala, dakle, osim ovih segmenata na koje je prorektor ukazao da je usmjeren festival znanosti, on je usmjeren i na naše starije građane. Dakle, jer im nudi nove, dakle, spoznaje, nudi im neka nova znanja i, dakle, kvalitetnije sadržaje koji zapravo doprinose kvaliteti njihovog života. Kada govorimo o festivalu znanosti, on će biti od 24. do 29. travnja. Ono što je isto tako važno je da se ne odvija samo u Splitu, znači na više lokacije se odvija. Da, nekako moto i sveučilišta, ali i šire znanstvene zajednice je da znanost nije ekskluzivno samo u centrima. Znanost treba biti dispergirana, tako da odista što se tiče odvijanja naših aktivnosti, ali samih prijavitelja aktivnosti, oni su prisutni iz velikog broja i manjih mjesta i gradova naše županije, što nam je osobito drago. Ovdje koliko vidim uključeni su, angažirani su između svih sastavnica sveučilišta u Splitu i muzeji, instituti, vrtići, osnovne srednje škole, nastavni zavod za javno zdravstvo, KBC. Dakle, jedan veliki broj sudionika participira u ovoj manifestaciji. Da, jer odista svi oni koji rade u znanosti, koji nisu samo pri sveučilištu, mada bih ja kazala bez obzira na to što oni nisu, dakle, direktno povezani sa sveučilištem, ipak indirektno jesu, jer je ipak gro resursa, infrastrukture, dakle, se nalazi baš na našem sveučilištu. Isto žele pokazati široj javnosti ono što rade, ono što su postigli. Odista je za sve znanstvenike, bez obzira na to gdje oni djelovali, u kojem području, i vrlo, vrlo važno da izlože svoj rad široj javnosti. Dakle, ovo je, rekla bih, obostrano korisna manifestacija. I za one koji, dakle, izvode same aktivnosti, kao i za one koji ih apsorbira. Ovdje je Domagoja spomenula jednu vrlo važnu stvar, a to je da znanstvenici izlože svoje radove javnosti. Nekako mi se čini, bar kada je Splitsko sveučilište u pitanju, da znanstvenici sve više i više žele se otvoriti prema javnosti. Je li tome tako? Apsolutno, pa upravo sam spomenuo i politiku otvorene znanosti sveučilišta u Splitu, upravo usvojenu na Senatu, gdje želimo da se rezultati istraživanja što više otvore prema javnosti. Čak i određene banke podataka koje su moguće biti dostupne javnosti. Ne samo javnosti, znači u našem gradu, županiji, nego i međunarodnoj javnosti. Dakle, to otvaranje znanstvenika prema građanima, prema studentima, učenicima je vrlo bitno danas. Da. Zapravo sve počinje u ponedjeljak 24. travnja ispred zgrade tri fakulteta. Koliko mi se čini, ovdje vidim zbor, sveučilišni zbor će biti sigurno neko ko će dodatno upotpuniti atmosferu, i onda je zapravo počinju radionice, pokusi i tako dalje. Možete li malo nekoliko riječi o tome? Evo. Pa evo, možemo kazati. Može, Igor će preuzeti, ali doma ga će nastaviti u istom tonu. Nakon perioda korone, mislim da su se svi zaželjeli i eksperimenata i pokusa i uživo predavanja i radionica. Tako da, zaista ove godine imamo rekordni broj događanja, znači preko 200 događanja. Htjeli smo vratiti i otvaranje i fokus cijelog festivala u kampus. Zato će i biti otvaranje u srcu kampusa, dakle ispred zgrade tri fakulteta, gdje imamo pogodan prostor, a na taj način želimo privući, znači, sve građane da dođu u naš kampus, da im pokažemo infrastrukturu, kapacitete, da se prezentiramo, i bit će stvarno jako puno aktivnosti, pokusa, radionica za sve generacije. Domagoja. Da, odista samo otvaranje ponudit će već čitavu lepezu aktivnosti. Nadamo se da će nadmašiti čak i ono od prošle godine, koje je bilo odista pokazatelj da su ljudi željni zapravo ovakvih aktivnosti.
Samo otvaranje, dakle, posjete i najmlađi posjetitelji, dakle, iz obližnjih vrtića, preko osnovnih škola, srednjih škola, ali i naši građani. Dakle, jer odista prostor kampusa i prostor koji je odabran kao mjesto i sama lokacija otvaranja je jedan vrlo ugodan prostor, lako dostupan. Tako da vjerujem da će i ove godine biti veliki šušur. Prošle godine smo mu se naravno posebno obradovali s obzirom na godinu koja je prethodila. Baš smo na nekakav poseban način ga doživjeli. Kada govorimo o događanjima u kojima je naravno u fokusu znanost, sve više i više zapravo, odnosno nezaobilazna činjenica, postaje zelena agenda, znači zeleno, to je nešto što se, na čemu se inzistira, pa je zeleno, da tako kažem, neizostavno i nezaobilazno i na ovom festivalu znanosti. Tu bi spomenuo zelenu energiju, ako se ne varam, Domagoj. Apsolutno, dakle, jedna tema koja okupira već dulji period širu, ne samo znanstvenu javnost, je tema zelene energije. Tako da vjerujemo da će to biti jedna vrlo posjećena zapravo aktivnost, ali i kroz druge teme koje možda ne iskazuju samo kroz svoj naslov prisutnost tog zelenog. Dakle, zeleno se odista, možda je i sama asocijacija naslova i teme priroda i društvo, ona koja je natjerala mnoge. Ja ću dati za primjer, dakle, iz područja društvenih znanosti, gdje se manje bavimo zelenim, da smo ipak to zeleno utkali, dakle, i u naše teme. Da nam plaža, odnosno da ti plaža bude draža, nauči što je reciklaža. Tu imamo, evo, dakle, participaciju dječjeg vrtića. Znači, zeleno, ekološki, od 7 do 77. I dalje. Tako je. Ja bih još dodao ne samo zeleno, nego i plavo. Aha, dakle, dobro, more, dobro, vode, prirodni pošteno. Resursi, plava ekonomija, što je ujedno jedan od ciljeva naše CEU alijanse, gdje je uključeno sveučilište u Splitu, dakle, u zeleno i plavo. Evo ovdje vidim zaista dosta aktivnosti koje bi mogle biti interesantne svima onima koji žele posjetiti. Festival znanosti, još jedan put da posjetim, 24. do 29. travnja. Dvije novosti u programu, jedrenje sportskom jedrilicom i izrada keramičkih posuda na lončarskom kolu. Bože mili. Dakle, ja vjerujem da će to biti vrlo posjećena radionica. Dakle, ljudi odista i traže svoj povratak i nekakvim starim tradicijama, zanatima i vještinama, tako da, evo, i to je jedna odista interesantna aktivnost. Eto ga, moćemo i lonce. I meni trebaju ovi lonaca doma, tih od keramike, od gline, od ne znam čega, sve priključit ću se vrlo rado. Zašto to govorim? Zbog toga što će možda negdje, pretpostavljam, biti potrebna i predprijava, jer se radi o interesantnim događajima, promocijama, prezentacijama. Pa kako s tim? Kako doći na red? Dakle, program cjeloviti Festivala znanosti nalazi se na stranicama Splitskog sveučilišta i za svaku aktivnost koja iziskuje prednajavu, odnosno prijavu, je naveden točno modalitet kako to treba napraviti. Vjerujem da bi nositelji aktivnosti primili sve one koji su zainteresirani, ali odista negdje je pitanje, dakle, i prostora i samih materijala koje limitira samog nositelja na određeni broj. A s druge strane, veliki, na primjer, interes za neku od tih manifestacija. Ali evo, ima jedna tu možda zgodna priča koju je dobro podijeliti i sa širom javnošću, a to je da vrlo često kao rezultat interesa koji se pokazao, dakle, na Festivalu znanosti, neke aktivnosti se nastavljaju raditi, dakle, kroz cijelu godinu. Tako da odista ne znači ako niste uhvatili svoje mjesto, dakle, na radionici koja se odvija na Festivalu znanosti, da možda ista neće biti ponovo organizirana.
Tu je naravno važno spomenuti da i naš centar za cjeloživotno učenje, dakle na svim sastavnicama i podružnicama sveučilišta, nudi također čitav niz programa kroz čitavu godinu koji mogu biti različitim skupinama vrlo interesantni. Puno toga interesantnog, evo i ove jedrilice sportske, ja ne znam di prije. Ono što treba naglasiti je da su svi programi besplatni. Apsolutno, dakle, s obzirom na to da ja dolazim iz svijeta financija i to je moje područje i svi smo mi jako zabrinuti radi inflacije, radi porasta cijena, ali dakle, evo, odista što se tiče festivala znanosti, ostali smo tu dosljedni sebi, a to je da su sve aktivnosti koje su ponuđene korisnicima besplatne. Baš lijepo. Profesore Jerkoviću, vi ste čovjek koji je na neki način sebe posvetio znanosti. Vi ste čovjek koji je i kao sveučilišni profesor i kao znanstvenik postigao puno. Vi ste, mogu slobodno reći, zaljubljeni u znanost. Pa, recimo to tako. Dakle, zaista je to zadovoljstvo. I evo, tu bih htio poručiti da zaista bavljanje znanošću je nešto što vas obuzima dakle kompletno i nekome kome to predstavlja problem, taj stvarno nije stvoren za rad u znanosti. To, dakle, tu se ne treba gledati ni radno vrijeme, jer ako vi brojite samo 8 sati, nema ništa od znanosti. Dakle, morate biti inventivni, kreativni, mora vas to zanimati i kad postignute dakle, nekakve kriterije za napredovanje, dobro, to je važno, ali nakon toga treba se nastaviti baviti stalno sa znanošću. Evo, to znači, je ono treba biti zaljubljen, ovo što sam rekao. Tako. Znači, treba imati jednu emociju prema znanosti. I veliki rad. Krije iza toga, jer morate stvarno, osobito iz područja kemije gdje ja pripadam, je. To je eksperimentalna znanost, znači morate se baviti i eksperimentima, obrađivati rezultate, pisati radove. Dobro, recite mi, evo, pričali smo o vama, odnosno ja sam pričao o ovoj emisiji privatno s vama često o tome kako ste se zaljubili u znanost, kako ste zapravo odabrali ovu svoju branšu u kojoj se nalazite. Sad ste spomenuli eksperimente u kemiji. Kako se osjećate kad vam eksperiment ne uspije? Pošto ste vi vrlo uspješna, pa sad moram pitati ili uopće postoji mogućnost da nešto nije uspjelo? Ako da, kako ste se osjećali? Apsolutno, jer, na primjer, reakcijski uvjeti nisu bili idealni. Nešto ste pogriješili, ali onda dosta toga naučite kad vam eksperiment ne uspije. Iz vlastitih grešaka. Iz vlastitih grešaka, pa to ponovite i onda kad eksperiment uspije, onda ste zadovoljni. I onda imate o čemu i pisati. Jer, dobro, ja i dalje ne vjerujem da ste vi nešto pogriješili. Mislim. Pa slušajte, eksperimentalne pogreške se dogode zbog ovih i onih razloga. Možda uzorci nisu bili optimalni. Pa kada se to sve dovede u jedan red i kad rezultat bude kvalitetan, onda to predstavlja zadovoljstvo. Što drugo reći, Domagoja, na samom kraju ovog razgovora, brzo na vrijeme ide, znanost je u posljednje nekakve dekade, ajmo to tako reći, medijski jako popularizirana kroz određene serije, programe i tako dalje, produkcije, televizijske, medijske uopće. Znanost nekako doživljava svoju renesansu, ako tako mogu reći. Koliko zapravo ovakve manifestacije kao što je Festival znanosti još mogu dodatno potaknuti mlade ljude da se, evo kao i Igor nekad u nekim davnim, mlađim danima, dobro, nedavnim, zaljube, istinski zaljube u znanost. Ja odista mislim da Festival znanosti, duboko vjerujem u to, kao i svi drugi članovi organizacijskog odbora koji već čitav niz godina odista upregnu sve snage da uz svoje druge obveze organiziraju ovu manifestaciju, da odista taj nukleus ljubavi i znatiželje je jako važno kroz ovakve aktivnosti usaditi što ranije.
Mislim da kada bi se napravilo jedno istraživanje, ali ne eksperiment, jer govorimo o živim ljudima, pa nećemo eksperimentirati, da bi ono odista pokazalo da neki danas, na početcima svoje karijere su se susreli sa znanošću upravo na ovakvim manifestacijama. Ove godine od 24. do 29. poštovani gledatelji, četvrtog, dođite, slobodan je ulaz na toliko mnogo lokacija, ali evo s epicentrom, tamo gdje mu je mjesto, a to je sveučilišni kampus. Na samom kraju ja vam se želim zahvaliti na gostovanju i želim puno lijepih susreta, puno uzbuđenja, puno dobrih, lijepih eksperimenata i priča na prirodi i društvu, na Festivalu znanosti. Hvala. Hvala. Poštovani gledatelji, bilo je to još jedno izdanje emisije Split sveučilišni grad. Gledajte nas za 2 tjedna. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja.